Danas je ceremonija otvaranja 8. kongresa Hrvatskog društva za medicinsku biokemiju i laboratorijsku dijagnostiku. Hrvatsko društvo za medicinsku biokemiju okuplja nekoliko stotina stručnjaka iz laboratorijske medicine koji se evo danas sastaju na nacionalnom kongresu, Hrvatskom kongresu ovdje u Rijeci sa međunarodnim učešćem. Tako da ćemo kroz sljedeća tri dana imati niz predavanja domaćih i uvaženih vanjskih stručnjaka iz Europe pa i Sjedinjenih Država, gdje će se razmijeniti iskustva i znanja i na neki način stanje u laboratorijskoj medicini koja je jedna od vrlo važnih grana unutar sustava zdravstva i medicinske zaštite. Naša je želja bila pokazati da je Rijeka grad koji može organizirati takav jedan skup. Ovaj prostor je prekrasan, on ima svoju dugu povijest, vidio je puno priredbi većih od naše i tako da smo sve naše goste na njihovo iznenađenje zvali u Rijeku. Onda smo rekli da je Rijeka ponekad zapostavljena kao grad, jednako kao što je laboratorijska medicina zapostavljena u medicini uopće, ali je vrlo važna i vrlo lijepa. Tako da svi naši gosti su evo oduševljeni, potporu su nam pružili i grad Rijeka, Jadran hoteli sa svoja tri hotela, Neboderom, Kontinentalom i Jadranom, koje smo smjestili naše goste i evo prvi dojmovi, svi koji su došli danas u ovom prekrasnom danu su oduševljeni. Znači, nas prati industrija koja potrebe laboratorija proizvodi reagencije i potrošne materijale. To nije samo industrija, to su naši partneri. Znači, oni razvijaju standardizirane reagense koji omogućuju apsolutno pouzdano i najbolje moguće mjerenje analita koje se u laboratoriju određuju, tako da je svaki naš skup praćen njihovom potporom, kako i realnom, tako i onom logističkom i svakako stručnom u smislu predstavljanja razvoja novih tehnologija i novih reagensa u samoj dijagnostici. Hrvatsko društvo za medicinsku biokemiju i laboratorijsku medicinu je društvo koje okuplja ljude koji su završili farmaceutsko-biokemijski fakultet na smjeru medicinske biokemije i sve one koji rade u laboratorijskoj dijagnostici, znači vezano uz zdravstveni sustav. To društvo ima svoje vrlo široki dijapazon aktivnosti koji uključuje ovaj kongres. Kongres je u svakom slučaju jedan od najvećih naših proizvoda, da tako kažem, u kojem se razmjenjuju sve najnovije informacije u struci koja se stvarno ekspanzivno razvija iz godine u godinu. Izdajemo časopis Biokemija Medicas, za koji mogu s ponosom reći da je najbolji znanstveni hrvatski časopis, jer ima najveći impact faktor prije svega, a prije nekoliko dana primljeni smo i najprestižniju bazu Current Contest. Znači, Hrvatsko društvo medicinskih biokemičara i laboratorijske medicine je društvo koje se bavi i strukom i znanošću i radi zapravo na trajnom usavršavanju zdravstvenih djelatnika i znanstvenika koje u tu svrhu rade. Mi malo iskusniji, da ne kažem starije, prenosimo znanja mlađima i nastojimo ih omogućiti kroz naše stipendiranje da prođu neko vrijeme i vani na određenim kongresima, da se zaista upoznaju sa svim novinama u struci.